Pozdrav, ja sam Krešo i volim biciklizam. U Intersportovi ponudi možete naći sve vrste bicikla. Izbor je ogroman, ali najvažnije i prvo kod navedenog je bitno za koju vrstu terena i kakvu namjenu vožnje vam taj bicikl treba. Pa tako možemo naći trekking bicikle koji su namijenjeni za cestovne terene ili za blaže off-road terene, za ljude kojima nije toliko potreban mir i uživanje u prirodi, dok za brdske terene te šumske terene možemo naći veliku ponudu brdskih bicikla. Tu su i city bajkovi namijenjeni za ljude kojima više odgovara gradska vožnja. Osim namjene, kod određivanja tipa bicikla kojeg želimo, velik faktor imamo i kod same veličine okvira i veličine kotača, pa samim time, nakon što smo odredili veličinu okvira, veličina kotača nam definira samu brzinu vožnje. Naravno, što je veći kotač, to je brža i vožnja. Druga bitna stvar kod odabira bicikla je veličina okvira. U našoj ponudi imamo sve veličine okvira za ljude najnižih rasta do onih najviših, a sama veličina se određuje s obzirom na vašu visinu te dužinu nogu. Kod određivanja veličine okvira i same visine sica može se poslužiti sljedeća metoda. Dakle, peta kod samog položaja na sicu mora noga biti ispravna. Također, zavisno od tipu vožnje, određuje se i sama pozicija trupa, gdje kod opuštenije vožnje, gradske ili neke rekreativne, sama pozicija gornjeg dijela tijela je uspravnija, dok kod sportskog načina vožnje ili natjecateljskog načina vožnje, tijelo ide prema naprijed. Drugi način određivanja metode veličine okvira možemo dobiti i tako da uzmemo samu stranku, pitamo ga koju vrstu bicikla želi kupiti. Brdsko biciklo. Brdski bicikl. Zatim mu izmjerimo dužinu raskoraka, gdje je u ovom slučaju raskorak 78. I navedeni broj 78 pomnožimo sa 0,61. Dobijemo okvir veličine 47, a ukoliko navedeno ne odgovara, uvijek idemo na nižu veličinu okvira. Osim velikih izbora klasičnih bicikala, Intersport prati trendove, te u ponudi ima i elektrobajkove. Tu imamo elektro mountain bike, elektro city bike folding i elektro klasični city bike. Dakle, one imaju elektromotor koji uz pedalanje može pomoći da dosegnete ciljeve koje prije niste mogli. Osim velike Intersportove ponude odraslih bicikala, u ponudi imamo ogromnu ponudu dječjih modela, što je vidljivo iz prikazanog.